Užas, to se nije smjelo dogoditi. Vrhunac nesreće. Ipak i sramota. Katastrofa. Strašno, mislim da se jedan čovjek u zemlji ne osjeća slobodno. Mislim da će biti posljedica o budućnosti Srbije posle ovog? Ne, ali očekujem da vlasti preuzmu akciju kakvu treba i da konačno kriminal nestane sa ulica. Limun jeli.